Mi smo se danas evo sastali da vas upoznamo sa inicijalnom grupom Tuđman 100. Što to naime znači? Naime, 14. svibnja ove godine navršit će se 100 godina od rođenja gospodina predsjednika Hrvatske države, doktora Franje Tuđmana, osnivača Hrvatske demokratske zajednice i čovjeka koji je zaslužan za stvaranje Hrvatske države. Ovo je vanstranački skup. Mi nismo nastupili u ime bilo koje stranke, već naprosto želimo ukazati na važnost tog datuma kako za nas, tako i za cijelu Hrvatsku državu. Dobro su nam došli svi oni koji nas prihvaćaju. Nevjerojatno veliki odaziv ljudi, kako iz Hrvatske, tako i iz inozemstva, koji nam se javljaju i podržavaju tu našu inicijativu. A u čemu se sastoji inicijativa? Sastoji se naime u tome da smo danas pod okriljem Zagrebačke televizije Z1 pokrenuli evo postupak pred gradskom skupštinom da nam se odobri na dan 14. svibnja na Trgu bana Jelačića organiziranje jednog velikog muzičkog koncerta kojim će se obilježiti taj dan, a isto tako obavijestili smo i Hrvatski državni sabor i tražimo od njih dopusnicu da se toga dana održi i jedan spomen dan unutar Hrvatskog sabora. Naravno da to ovisi kako o gradskim vlastima, tako i o Hrvatskom saboru, da li će nam to dopustiti ili ne, ali mi smo to zatražili. Toga dana bit će održan niz panela, sastanaka gdje će ljudi izložiti svoje stavove kako i zašto se obilježava taj dan. Taj dan koji je vrlo značajan za Hrvatsku državu, a taj, što sam uvodno rekao, inicijalni krug ljudi je vrlo respektabilan. Pa dopustite da vam kažem ko se sve tu nalazi. Tu je prije svega Aralica Ivan, Artuković Mato, Bartulica Stjepan, Beljo Ante, Bešlić Milan, Toni Cetinski, Čuk Mile, Hebrank Andrija, Hitres Hrvoje, Hodak Mintas Jerka, Hodak Zvonimir, Kovačić Kuzma, Kovačević Mate, Krpina Drago, Mateš Antun, Đani Maršan, Mišetić Bosiljko, Moja Malenkost, Pečarić Josip, Penava Ivan,